Splitsko-dalmatinski župan Zlatko Ževrnja danas se sastao sa zastupnicima Europskog parlamenta Andrejom Plenkovićem i Davorom Ivom Stierom. Tema je bila razvoj županije te izazovi i prilike u Europskoj uniji. Tema razgovora između europskih parlamentaraca Andreja Plenkovića i Davora Ive Stiera te župana Zlatka Ževrnje i njegovih suradnika bila je situacija glede zapošljavanja mladih Hrvata na tržištu te potencijalnih ulaganja u Splitsko-dalmatinsku županiju. Stier je kazao kako naša županija ima potencijal postati nova Kalifornija, a istaknuo je kako će se izdvojiti oko 6 milijardi eura za zapošljavanje mladih na području Europske unije. Taj iznos namijenjen je svim članicama Unije, a poglavito onima u kojima je nezaposlenost mladih veća od 25%. Hrvatska je, nažalost, jedna od takvih zemalja. Vjerujemo da dio tih sredstava značajni će isto tako pomoći Hrvatskoj da riješi ovaj problem ili barem da bude dio rješenja koje danas mladi imaju, koji ne mogu naći posla, koji završe i studije, ali nakon toga doista teško se mogu uključiti u tržište rada. Dakle, to je s jedne strane. S druge strane, Europska unija, naravno, kroz jedinstveno europsko tržište koje sad se želi i dalje produžiti i proširiti u neke druge segmente, kao što na primjer jer područje digitalne ekonomije želi stvoriti nova radna mjesta i potaknuti gospodarski rast, jer jedino gospodarskim rastom možemo doista na održiv način imati nova radna mjesta i na taj način evo riješiti problem nezaposlenosti. Stier je također dodao kako je plan otvaranje 4 milijuna novih radnih mjesta na području Europske unije. Plenković je istaknuo kako kolega Stier i on u Europskom parlamentu jednako zastupaju sve dijelove Lijepe naše. Nas 12 ima mandat svih hrvatskih birača i osjećamo jednaku obavezu da budemo zastupnici interesa i Splitsko-dalmatinske županije i cijele Dalmacije u Europskom parlamentu kao i cijele Hrvatske. Naš je cilj prije svega promovirati tu inovativnu ulogu na hrvatskoj političkoj sceni zastupnika u Europskom parlamentu koji su predstavnici hrvatskih građana koji izravno sudjeluju u donošenju skoro 70% propisa zakonskih koji su izravno primjenjivi u svim državama članicama Europske unije. Cilj nam je da na idućim europskim izborima bude izlaznost puno veća nego što je bila u travnju ove godine. Znate i sami, 20 godina truda za samo 20% izlaznost. Župan Ževrnja htio je iz prve ruke upoznati naše europarlamentarce s razvojnim potencijalima naše županije, iako je ponovno istaknuo kako u današnje vrijeme vlada izrazito antipoduzetnička klima, ne samo u Hrvatskoj, već i u cijeloj Europi, a i šire. Evo, ima zaista brojnih projekata gdje očekujemo suradnju i svekoliko pomoć naših predstavnika u Briselu. Plenković je kazao kako je njihov cilj kao europarlamentaraca biti podrška projektima županije i most prema olakšanju i ubrzanju njihove realizacije. Dodao je kako je Hrvatska sada dio zajednice koja ima 507 milijuna ljudi, a koja tvori 23% globalnog bruto društvenog proizvoda. Iz tog smo razloga, zaključuje Plenković, snažniji i od Sjedinjenih Američkih Država.